Ovo je velja gore, vidite ono gdje je repetitor. Gdje je repetitor, ono velju gore. A ono ovdje? Velja gore, a vrstvenica jesu, mi ne vidimo od ovoga preda sad. Ma je vranje. Ha? Je vranje. Ne možeš ga razlišiti. Kao guma. Samo kad stoci na gore. Na treći iz tebe ovo kao budućem istoričaru. Valja? Valja. Možda bi značaj. Da. Sve te. Može dragi. Što napravim? Samo se pazi, vete kumite, ovo je sve to kao babin zu, to nije više. 500 godina je to. Gospodi pomilu. I da ne pokrebljivo sveti vrli crka i sredini svih, Gospodu sve pomolimo. Gospodi pomilujem. Da ovaj sveti hram i pomilujem. Da vi se pokrebljete, mitajla za stasno, pristelstvo, zlito džekonstvom. Da sav sliri vjerni narod, Gospodu sve pomolimo. Gospodi pomilujem. Vjerni Hristoljubivi narod nam. Za svaki kraj grad i da one koji sa vjerom žive u njima, Gospodu sve pomolimo. Gospodi pomiluj. Za blagoslovljenje vazduha, za ljubilje plodova, zemaljskih i vrijeme mirno, Gospodu sve pomolimo. Gospodi pomiluj. Ove koji plove za putnike, bolesnike, paćenike, zatvorenike i njihovo spasenje, Gospodu sve pomolimo. Gospodi pomiluj. Zavio svake nevolje i gnjeva opasnosti, nude Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Ti ti spasi, pomiluj i sačuvaj nas Bože blagodaću Tvoja. Vijek i vijeku. Amin. Hvala Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i Sinje i Prisno i vovje veki vjekova mi blagoslovi duše moja Gospoda i sjano Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i nije i prisno i vo vijeki vjekova mi jedinorodni sja krasni sja že Hriste Bože smrti u smrt popravi jedin si svjati a trojici izproslavljaje mi o vladicu našu Bogorodicu prisnu Djevu Mariju sa svima svetima sami sebe i druge i sav život svoj Kristu Bogu predajmo. Nemoj.
dobročestivi i Hristoljubivi, pravoslavni rod naš, hrišćanski crnogorski, da pomjane Gospod Bog od carstvi svoje, seg daninje i prisno i vo vijek i vijekov. Arhijerejstvo tvoje, da pomjane Gospod Bog od carstvi svoje, seg daninje i prisno i vo vjeki vjekov. Vas i svih hristijan, da pomjanet Gospod Bogo carstvi svoje, svijek daninje i prisno i vjeki vjekov. Arhijerejstvo tvoje, da pomjanet Gospod Bogo carstvi svoje, sej na ninje i prisno i vo vjeki vjekov. Da pomjanet Gospod Bog carstvi svoje, pravoslavni crnogorski narod naš i sve pravoslavne i hrišćane u sve dane i u sva vremena, Gospode Bože naš, titore i priložnike hrama svjego ovoga i svih onih u Crnoj Gori, da pomjanet Gospod Bog od carstvi svoje, svijek daninje i prisno, i vo vijek i vjekov. Vas i svijek hristijan, da pomjanet Gospod Bog od carstvi svoje, svijek daninje i prisno, i vo vijek i vjekov. Jako da tarijanje ko dime dori nosi ma fin vi. Tasne darove Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj. Ovaj sveti hram i za one koji sa vjerom pobožnošću i strahom Božim ulaze u njega Gospodu. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože blagodaću tvojom. Gospode pomiluj. Sadan savršen svet, minan i bezrešenom Gospoda, molimo. Odaj Bogu miru i pokajanju da provedemo Gospoda, molimo. Odaj Gospode mi. Daj života našega da bude hrišćanski, bez bola, nepostiran, miran i da dobar odgovor damo na strašnom Hristovom sudu. Molimo. Odaj Gospodi. Pomijući presvetu, prečistu, prvoslavenu, slavnu, vladicu našu Bogorodicu, Hristu Djevu Mariju, svima svetima, sami, sebe jedne druge i sav život tvoj, Hristu Bogu predajmo. Tebi Gospodi. Jedin rodnoga sina tvojega, s njim blagoslovim jesi, sa presvjatim, blagim, žapiračim tvojim duhom. Nije i prisne go vijek i vjekov. Amir svijet. Ljubavi tvojemu. Vozljubim drug druga da jedino misli ispovije mi. Oca i Sina i Svjata go Duta. Premudrošću padnimo. Vjerujem u jednoga Boga Oca, Svetitelja, Tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog. I u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg jedinorodnog, od Oca rođenog prije svih vjekova, svjetlost od svjetlosti Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog nestvorenog, jednosušnog koje se postalo. Koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i ohlopio se od Duha Svetoga i Marije Djeve postao čovjek. Koji je raspet za nas u ime Pontija Pilata i stradao i bio pogreben. Koji je vaskrsnu u treći dan po pismu i uzmeo se na nebesa i sjedi iz desne strane Oca. Koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima
Tijem carstvu neće biti kraja. I u duha svetoga gospoda životnoga, koji od oca ishodi, kome se zajedno sa ocem i sinom klanjamo i zajedno ih slavimo, koji je zborio kroz proroke. U jednu svetu saboru i apostolsku crkvu. Ispovijedam jedno krštenje za otpuštanje grijehova, čekam vas krštenje mrtvih i život budućeg vijeka. Amin. Smjerno stojimo, stojimo sa strahom, pazimo da sveti prinos u miru znesemo. Milost mira, žrtvo hvaljenja. Blagodat gospoda našeg Isusa Hrista i ljubi Boga i Oca i pričastije Svjetog Duha bude sa svimi vami. I sa Duhom Tvojim. Anos commentas cardias. Ima mi ko Gospodu. Evkaristiso men to Kirio. Obojno i pravedno je. Ti ja pominam še po... ...menje i prisno, i vo vijeki vijeku. Amin. Mir svijet. I duhovi tvojemu. Slave vaše, gospode. Kusite. Božim i vjerom pristupite. Bog sloven gradivo imja gospodnje, Bog gospodi javisja nam. Spasi Bože ljudi tvoji, blagoslovi dostojanje tvoje. Vijekom svjeti istini, prijakom duha nebesnago. Sine Sjatome dopunje i prisne vijek vijekov, amin. Gospodi pomene, gospodi pomene, gospodi pomene, vladiko, sijati blagoslov. Zapko preosvještenstvo, dragi prijatelji, uz samu tromeđu nahisku, pod plećima stavora, gorovitog komičkog jataka i vječnog utoka nepokoru i slobodi, u kom je serdar Vukota, kušajući strpljenje dželata, smireno svom jedincu pred samrtni čas objasnio da će to proći časkom, a da makar i metelik harača ne bi prošao nikad, smjesti gospodar Stefan grad u tvrđenje. Još jedan, tek nakratko zaludan klik taj slobodi,
pred tada nezaustavljivom otomanskom najezdom. Evo nas na kršu na kom su klesari Crnojevića, gonjenih željom da još jednim bedemom u kamenu i vjeri probaju sačuvati ono malo zemlje i slobode u kamenici Gornje Zete, osuđenoj da vas krsava i vo vijeki vijekov pretraje kao Crna Gora, ozidali od krša sokola sa crkvom u srcu. A kad su sem nje u srcu i ljubav prema domovini i svima koji joj dobro misle, onda su nam već i kulište, i kućište, i crkvište, i kula, i kuća, i crkva u nama samima, jer smo svjesni da vrijeme grize i u prah sažima sve do korijen i temelj. To već mogu samo ljudi, gdje ih nije. Danas smo ovdje da još jednom pokažemo da smo korijena svjesni. Idu ispod ove ploče, pa niz jezero, pod tuđemile, do barske masline i dublje. I da smo u temelju, jakako, ove zemlje i naroda, njenog istorijskog identiteta i trajanja, vjerske i svake druge sloge, njene suštine i baštine. I zato danas uranak na Ivanov grad i koliko još ovakvih širom domovine, i stoga svetački oreol nad glavom prepodobnog gospodara Ivana Crnojevića, prvi po obnovi crkve crnogorske. Kao crkva oboružani samo i jedino molitvom i željom da budemo pribježište dobrih hrišćana, kako zemlju blagovjernih gospodara zetskih nazvaše Venecijanci u pozivu za pomoć upućenom hristoljubivoj evropskoj braći. Naravno, oboružani još i ovim krstom, koji danas iznijesmo k sokolu da sa njim ostane, moleći se da nam rođena zemlja više nikad ne bude Golgota. I podsjećajući da bez svoje crkve i njene ljubavi uvijek lako opet može da se nađe na savezničkoj Golgoti. Po modernom poimanju države i religije, nijedna crkva i država nijesu i ne treba i ne smiju da budu jedno. Takav je slučaj i sa Crnom Gorom. Zbog svih koji nijesu mi, a Crna Gora im zato nije manje majka, niti su nam oni zbog toga manje braća. Ne bih onima koji bi da Crnoj Gori budu jedinci i žive sa maćehom. Neimar ovoga prostoga hrama nasred sokola, podužnog svoda, voljan i riješen da mu dijelo traje, sazda svojemu kamenomu zdanju i ojačavajuće lukove oslonjene na dva para pilastara. Moderno društvo, vratimo se jeziku graditelja, zna se šta je krovna građevina, stečena ili još žuđena za sve ljude i narode na zemljinom šaru. Ali se isto tako jasno i dobro zna i šta je bar jedan od stubova i lukova koji je drže, med svijema sa pravoslavnom većinom. Svoja autokefalna crkva, sva pod jednim, svojim krovom, za čije šljeme ne moli Boga da pukne. U malo zaboravih. Nasred ove sokolske crkve, koja eto ne biti jesna da prima i naše i mletačke vojnike koji su povremeno pojačavali posadu gospodara Ivana, su ostaci dvije grobnice. Ne progledamo li, jednoga dana bi i crnogorskoj državi i crnogorskoj crkvi, kao i onda, nakon prvoga rata, opet bila dovoljna jedna. Ovome narodu, vladiko, sokolova hrabrosti nikad nije nedostajalo, ali ovoga se puta preosvješteni, blagoizvolite pomoliti da mu svevišnji da sokolove oči. Nek za početak uoči ovaj krst koji mu je suđeno nositi Ivanov opet od sokola. Bog te blagoslovi. Dragi moji Crnogorci i Crnogorke, poštovani dragi prijatelji, u ovoj trećoj dinastiji Crne Gore, dinastiji Crnojevića, koja traje već 500 godina i do kraja će u svim vjekovima trajati. Ima mnogo da se kaže. A evo, mi smo se ovdje skupili da odamo počast ovom velikom crnogorskom geniju koji nam je ostavio mnogo, da se molimo i da probudimo ona zvona sa Cetinja koja su mukla da zazvone odavde sa ove grobnice i ove crkve. Vjerujem, kao što se skupili svi ovdje i oni koji nijesu, trebali bi da dođu da se poklone ovoj svetinji,
a mi smo prvi put ovde se skupili da odamo njemu počas ovom svetom arhijerejskom liturgijom Crnogorska pravoslavna crkva i Crnogorsko sveštenstvo. Mi imamo više molbi da tražimo, ali sada ćemo samo jednu putiti i vjerujem i čini mi se da se moralno i mora ispuniti, da tražimo da nam se vrate posmrtni ostaci ili tako da kažem mošti svetoga Ivana Crnojevića da se vrati Crnogorskoj pravoslavnoj crkvi, jer je to naš peti svetitelj koji je kanonizovan u crkvi svetoga Jovana Krstitelja u Bajcama. Tražit ćemo to i uskoro ćemo to i vratiti. Jer bez Crne Gore, kao što kažem uvijek, nema Crne Gore ni Crnogoraca, a dobro došli i oni na ovim prostorima koji žive zajedno sa vama. Budite blagosloveni. Danas je Crnogorska crkva prizvala Duha Svetoga na jedno od temeljnih mjesta njene državnosti, drugog po redu glavnog grada, odnosno prijestolnice od četiri koje imala do danas, u posljednjih 500 godina, i tako ćemo svake nedjelje osveštavati Duha Svetoga prizivati na svim našim lokalitetima, bez sile ne uzmičujemo nas i odgovaramo silom. Vidimo se iduće nedjelje. Ona na njih ne okreće glavu, hey! Nek uzbježi, kakav đavo na srcu ti leži. Ako Sara odgovarat poče, utrosti. Naši prijatelji u Albaniji.